Zdravo! Evo nešto zanimljivo. Psihologija gubitka u kriptu, kako preživjeti padove i ostati u igri. Posjetite nas na Kriptoentuzijasti za najnovije vijesti i edukaciju o kriptovalutama. Ulaganje u kripto ne testira samo znanje u tržištu, tehnologiji ili ciklusima. Ono testira nešto puno dublje i osobnije, odnos prema gubitku. Gotovo svaki ulagač zna kako izgleda euforija kada cijena raste, ali malo tko je stvarno spreman na psihološki teret padova. Upravo u tim trenucima, kada tržište ide protiv očekivanja, donose se odluke koje dugoročno određuju hoće li netko ostati u igri ili trajno odustati. Ilustracija prikazuje psihologiju gubitka u kriptu kroz emocionalnu napetost, tržišne padove i potrebu za dugoročnom disciplinom i racionalnim razmišljanjem. Psihologija gubitka u kriptu tema je o kojoj se rijetko govori otvoreno. Većina sadržaja fokusira se na ulaze, strategije i potencijalne dobitke, dok se stvarni emocionalni udar gubitaka često prešućuje ili banalizira. Ovaj članak ne pokušava uljepšati stvarnost. Njegov cilj je objasniti zašto gubici toliko bole, kako utječu na ponašanje i što je potrebno da se psihološki stabilno prežive tržišni padovi. Gubitak nije iznimka, on je sastavni dio ulaganja. Prva i najvažnija stvar koju... Hvala što ste gledali. Pretplatite se za više sadržaja.